Liječenje debljine je jedan sveobuhvatni pristup promjeni načina života i tjelovježbi. Ukoliko to nije dostatno, onda je neophodno ići sa liječenjem putem lijekova, odnosno farmakoterapije. Ukoliko ni to nije dostatno, onda to podrazumijeva uključivanje kirurških tehnika ili pred kirurškim tehnikama još stoji nam na raspolaganju ugradnja gastričnog balona, koji je naravno samo privremen. Što se tiče liječenja lijekovima, danas u Hrvatskoj postoji samo jedan lijek, to je Orlistat, koji sprječava apsorpciju masti iz našeg probavnog trakta. Prema tome, ljudi koji jedu previše masne hrane, oni će imati velike koristi od toga. No oni koji ne jedu previše masne hrane, nego više slatke hrane, oni neće imati toliko koristi od toga. Ali iznenadili bi se koliko masti prehranom unosimo. A to se kod uzimanja Orlistata može vrlo jednostavno provjeriti, jer pogledamo kakva nam je stolica nakon uzimanja Orlistata, što znači ukoliko je ona vodenasta, mekana, da smo pojeli previše masti u tom obroku, jer postoje masti koje su vidljive i one skrivene masnoće. Znači masnoće za koje ne bismo rekli da su masna hrana, na primjer kobasice koje mogu izgledati suhe kobasice, mogu imati puno masnoće, prvenstveno zasićene masnoće, koja je upravo i opasna i štetna. Donedavno je bilo i drugih lijekova koji se još uvijek mogu koristiti u Americi, no u Europi i u Hrvatskoj kao takvih nema više. U budućnosti se istražuje niz lijekova koji djeluju na centralni nervni sustav, znači na mozak i strukture mozga, nadalje na probavni sustav, na enzime probavnog sustava, na žlijezde s unutrašnjim lučenjem i na same stanice masnog tkiva, nastojeći smanjiti lučenje hormona iz njih, jer znamo da je masna stanica izvor svih mogućih hormona. Nadalje smanjiti pohranu masnih tkiva i povećati potrošnju energije kao takve. No to su još istraživanja koja doduše neka od njih jesu već u 3. fazi, što znači pred primjenom, ali većina ih je još u početnoj fazi istraživanja.